Poštovani gledatelji, pratite specijal Capital Networka na temu nenadane neočekivane ostavke predsjednika vlade Ive Sanadera. Večerašnji gosti, Ivan Miloloža, predsjednik članica Vijeća Hupa. Dobro Gospodin... večer. večer. Gospodin Ljubo Jurčić, profesor na ekonomskom faksu u Zagrebu i reći ćemo pridruženi član SDP-a i može biti novi predsjednik Hrvatske. Dobro večer. Dobro večer. I gospodin Damir Novotni, ekonomski analitičar. Dobro večer. Gospodin, za početak ja prilažem da pogledamo kratak insert sa Sanaderovom sa izjavom. Donio sam odluku da se neću kandidirati za predsjednika Republike Hrvatske i donio sam odluku da, ću, da se povučem iz aktivne politike. Nisam olako donio takve odluke, što je samo po sebi razumljivo. One su rezultat dubokog promišljanja. Nikad nisam bježao pred problemima, nikad nisam bježao pred izazovima, jer da sam takav, nikad se ne bi poduhvatio preuzeti HDZ u trenutku kada je Tuđman umro, kad smo izgubili izbore 3. siječnja kad smo izgubili one izbore za predsjednika države koji je bio naš kandidat, drugi, jel? I nikad ne bih prihvatio takav HDZ. Niti bih dobio izbore 2003. niti bih dobio izbore 2007. Niti bih dobio izbore sa strankom, na čelu stranke, lokalne izbore 2001. pet i 2009 nikad ne bismo riješili sve ove velike probleme. Dakle to definitivno nije razlog i ja sam siguran da Hrvatska može i mora u ovim trenucima koji nisu samo naši, nisu je to karakteristika Hrvatske nego smo mi kolateralna žrtva kao i niz drugih europskih zemalja, svjetske globalne krize koja trese cijeli svijet, koja trese Europu, da Hrvatska ima izlaza i kao što smo napravili jedan rebalans proračuna, tako će se napraviti drugi rebalans proračuna, kao što smo našli rješenje za sindikate, sjetite se pregovora prije, prije dva mjeseca, tako će se naći rješenje za sve drugo. Dakle, nikad se nisam, vi to znate najbolje, libio nijednog izazova, uvijek sam se izazovima suprotstavljao, prihvaćao i tražio rješenja i ona su bila dobra, što je pokazala i povijest, evo sad već povijest, ali i što je pokazala, što su pokazali birači uvijek ponovnim davanjem povjerenja stranci koju sam vodio. Predsjednice, možete li komentirati odlazak ono predsjednika Sanadera? Jeste počašćeni? Jel vas strah? Jel vas strah? Gospodine Novotni, Sanader je bio uspješan premijer. Pa, kao i uvijek, mandat mu je bio dug i ima tu i dobrih i loših strana. Prije svega treba reći da je doktor Sanader po mome dubokom uvjerenju stabilizirao političku pozornicu u hrvatskoj što je naravno utjecalo pozitivno i na ekonomske tokove na povjerenje međunarodne financijske zajednice u hrvatsku a, odnosi između hrvatske, hrvatske ekonomije i međunarodnog financijskog tržišta su se poboljšali dakle sve je to pozitivno utjecalo S druge strane ono što, je, što većina građana naše zemlje misli je da je dr sanader zapravo potpuno zanemario unutrašnju politiku, da je sve karte e, stavio na jednu, e, na jednu stranu, to je vanjska politika, odnosi sa Europskom unijom, nastavljeno da se u kratkom roku Hrvatska postane punopravni član Europske unije, što je, po, ja tako vjerujem da je on tog mišljenja bio, moglo riješiti čitav iz ekonomskih problema, što se naravno što je bila pogrešna strategija, nije se dogodilo. Vidimo danas da i one članice Evropske unije, nove članice Evropske unije se suočavaju sa velikim ekonomskim problemima, upravo zbog toga što su zanemarile ekonomske politike, zanemarile su unutrašnje odnose. Dakle, doktor Sanader nije u svome mandatu uh, dovoljno pažnje posvetio upravo unutrašnjim uh, odnosima i to je vjerojatno jedna će uh, prevagu u ocjeni uh, njegova mandata. Daj, A recite, kako uopće komentirati ovako neočekivanu uh, ostavku nitko nije ni pretpostavljao da bi se mogao dati e, ostavku na dužnost. Pa ja vjerujem da se to kao i kod e, svih nas e, vjerojatno se poklopilo čitav niz okolnosti. E, privatne naravi, e, javne narave, unutra stranačkih odnosa koji su sigurno u nekom momentu kulminirali vjerojatno e, negativno po doktora Sanadera. E, imamo čitav niz negativnih vijesti koje su ovih dana objavljene od pada bruto nacionalnog proizvoda. Iako smo svi mi to znali, negativni trendovi su još od prvog polugodišta prošle godine bili više nego očiti. Međutim, čekalo su se neka, po, neka potvrde od statistike. Statistika je sada potvrdila te negativne trendove i on je jednostavno negativan ishod pregovora sa Europskom komisijom. Danas je objavljeno da je švedsko predsjedništvo nije postavilo na vrh prioriteta rješavanje pitanja Slovenije, slovensko-hrvatskih odnosa i ulaska Hrvatske EU. Dakle, čitav iz negativnih vijesti sa vrlo vjerojatno nekim osobnim razlozima su se poklopili da je čovjek jednostavno donio odluku da se povuče. Time zapravo ne želim opravdati tu odluku, mislim da je donešena u loše vrijeme, da je loše iskomunicirana, da zapravo sve doskupa bitno negativno utječe na na, na Hrvatsku, na, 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 na ekonomiju, na društvo u cjelini, vidimo danas i reakciju tržišta kapitala koja je brzo reagirala, negativno reagirala, vidimo da su zapravo sve glavne europske agencije, dakle svi glav, glavni mediji europski objavili to na, na svojim uh, udarnim vijestima. Dakle očito je to važna vijest koja je ne samo da će utjecati na odnose u zemlji nego će utjecati i na položaj Hrvatske u, u Jasne, pogotovo to, u To je, je bio centralna figura Tako u ovoj državi. Gospodine Miloša je li to bjeg. Hm. Bijeg nezavidne situacije. Vrlo je teško, teško nakon par sati što se desila ostavka sada prosuditi da li je ona stvarno bijeg zbog ovih ili onih razloga. Da li su oni možda skriveni u izjavi premijera Sanadara. Ja sam išao najskloniji tome da čovjek ovako bi postupio, ali opet sudići prema sebi i prema svom razmišljanju. Kad se nađete u jednoj poziciji zdravstvenoj, odnosno poziciji koja može dovesti ako se odlaže informacija može dovesti do još gorih posljedica. Međutim, tada se otvoreno kaže, to je to, priopći se javnost, on je javna ličnost, centralna javna ličnost i on je to morao napraviti ako je to zbog toga. Ako je ovo razlog gospodarske prirode, političke prirode, onda je to apsolutno bijeg. Jer ne može se povući potes u jednom danu, govorimo o svojim sudovima, u, u trenutku kada ipak, nemojmo zaboraviti, u početak sedmog mjeseca, početak turističke sezone, mi u gro naše gospodarstvo polažemo na turističku sezonu i priliv turi, turizma. Ovo je jedan signal općenito i kada se premijer odlazi sa čelne funkcije na početku jedne grane koja je dominantna, e, alarman signal da nešto nije dobro, da se nešto dobro ne dešava. S druge strane, kada e, mi hoćemo ili nećemo priznati Hrvatska se mora još jednom zadužiti, bilo ovom ili na onom tržištu, bilo, znamo da je prije par dana i plasman obveznica Hrvatske banke za razvoju nije prošao. Znači Hrvatska mora doknaditi gospodarstvo, taj dio novca. Kad se ovakav korak učini, onda je to još jedan putokaz da nešto nije dobro u gospodarstvu, u privredi i u politici. A koliki, Tad se može... koliki je udar na gospodarstvo, na domaće gospodarstvo, odlazak Sanadera? On je ipak bio jedan čovjek s kojim ste vi skupa Hupa pregovarali na kraju krajeva dok se zanemare njegovi posrednici koji zapravo su plesali onako kako on žao? Pa jedno je neosporno. Sanader je bio jaka politička ličnost. To je dominantno centralna figura stranke, centralna figura vlade i najartikuliranija ličnost u političkom smislu u ovom trenutku u Hrvatskoj u vladajućoj opciji. Jedna strana koju on nije dobro pokriva, to je bilo gospodarstvo. Jasno, premijer će zadužiti nekog drugog koji će voditi to. I možda je to jedan dio koji nije on mogao kontrolirati. Ali on i prioritete uz gospodarstvo stavio prioritete prvenstveno vanjsko-političku situaciju Hrvatske, ulaze Hrvatske u Europsku uniju i ulaze Hrvatske u NATO. Nažalost, on je, ovo što je gospodin Novotni rekao, zanemario okolnosti unutar Hrvatske, zanemario događaje unutar Hrvatske, zanemario ono što je dominantno, zanemario Hrvatsko gospodarstvo na u zadnjih šest mjeseci. Gospodin Jurčić, mnogim mu da je bio čovjek koji je sve želio obavljati sam. Zato, na kraju krajeva ovo što gospodin Milovoža kaže, zato slabi ministri, zato slabi savjetnici, zato slabi suradnici. Pa da, ja sam uvijek naglašavao u prilitkama koje su to dopuštale ili zahtjevale što treba raditi premijer ili vlada ili vlast. Oni ne trebaju rješavati direktno konkretne probleme, nego moraju izgrađivati sustav koji će rješavati te probleme. Isto tako svaka država, pa tako i Hrvatska, ima svoje nacionalne ciljeve. Oni moraju biti jasni, jasno definirani, ali isto tako morate odrediti sustav koji će omogućiti rješavanje tih ciljeva. Svaki problem u Hrvatskoj koji je nastao, on je počeo tako da je počelo od nekog nižeg činovnika pa došlo do ministra i nikad se nije riješilo to bez presude ili odluke premijera Sanadera. Kako je taj sustav jedan se urušio, drugi nije izgrađen, tako da je sve on više bio zatrpan sa tim odlukama i dok je bilo novaca u kasi, to je se rješavalo. Dok je bilo dok se međunarodni subjekti mogli zadovoljavati našim popuštanjem na različitim područjima, onda je međunarodna zajednica isto tako komunicirala sa Hrvatskom. Sad smo suočeni iz raznih razloga za dvije situacije. Nema više novaca u državnoj blagajni, kasi. Ne možete se više zadužiti, Rohatinski neće da štampa novac, vi de facto više ne možete voditi politiku na takav način. Tu se stvaraju ogromni pritisci. S druge strane, kad se gleda međunarodni odnosi, gdje smo mi de facto vidljivo nevidljivo, naše pristupanje Evropskoj uniji ili NATO de facto kupovali odicijuću se direktno i indirektno dijelom suvereniteta, što nije bilo potrebno, danas više to tako ne može. Dobro, nemožete. tu je sam nadar bio dosta čvrst, uvijek je naglašavao da trgovanje teritorijem neće biti. Ne, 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 ne. krivo, krivo. Mi smo dali ZERP. Neki dan je naš avion uletio dve, tri minute u zračni Slojstva. posao Slovenije, gdje nema ni mušica, ni komaraca gore, pa su oni uložili notu i protec povreda prostora, teritorijalne integriteta i tako dalje. A s druge strane, strane ribarice u naše moru love našu ribu. Ili to zaštita teritorijalnog cjelovitosti i suvereniteta Republike Hrvatske. Nije, mi smo tu popustili. Ovi koji imaju otvorena ili neke aspiracije ili rješavanje nekih problema sa Hrvatskom, ako smo se tako počeli ponašati, onda svako želi na tom tragu riješiti svoje probleme na štetu Hrvatske. Naravno, da se teritorij bolje vidi nego što se vidi mora. Ali to je pravno i ljudski, i suštinski potpuno isto. I uvijek se postavlja pitanje e, tog odnosa sa svijetom. Da nije sad problema sa Slovenijom, bilo bi topnički dnevnici, nekad je bio gotovina i tako dalje. Postavlja se pitanje uopće kako su ti pregovori se odvijali i što je se sve tražilo ono što javnost nije vidjela. Te kasnije po posljedicima vidimo. Bio je najprije ZERP, pa bio je gotovina, pa bilo je ovo, pa je bilo ono. Mi smo sve to rješavali na način, često je na svoju štetu. Nekad nismo smo trebali to tako napraviti. Međutim, mislim, ni za jotu nismo približili Evropskoj uniji. Tako da je se ovdje skupilo puno okolnosti. I ovaj što je stvar što je rekao e, e, premijer u odlasku, da smo i kolateralna žrtva. Nažalost ili srećom, ali, jeli, mi još nismo na pravi način osjetili svjetsku krizu financijsku mi smo je samo osjetili zato što se naša država ne može zaduživati ali smo u isto vrijeme imali dovoljno novaca još u rezervama pa je centralna banka puštala pomalo novca da održi unutrašnju likvidnost ali te rezerve nisu puno jo, još malo ne... skrećemo sa teme samo, da, da, da. samo da ovako da vas pitam e, Save samostalnih sindikata hrvatske osudio je to kao nemoralan čin e, premijera sanadera vjerojatno pretpostavljajući da se ne radi o razlozima osobne osobne naravi. Isto tako i HGK, dakle, evo, pomirili se poslodavci, odnosno, ajmo reći, poduzetnici i sindikati. Također, vaš stranički šef Milanović najavio je da će SDP zahtjevat prije vremene parlamentarne izbore. U svakom slučaju, formalno... Mislite da je to pametno oportuno u ovoj, u ovoj situaciji kada bi izbori samo, samo uzeli vrijeme i, i za koje gospodarstvo i onako nema? da u svakom slučaju i formalno i politički ovaj pad vlade. U mojim analizama, ali našim analizama, ja sam, i konačno ja sam to javno izjavljivao, da će se to dogoditi na jesen. Da ćemo imati na jesen Mađarski sindrom 2006. gdje je država dovedena pred zid da ne može dalje i da vlada jednostavno ne može više upravati. Ovakva vlada, ovakva politika više nema rješenja. Dakle, vi ste u mojim... vi za parlamentarno? Da, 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 da. Rješenje o tome je parlamentarni izbori. Ne može se sad ići ni tu veliku koaliciju, ne može se ići u veliku koaliciju bez izbora. Jer su situacija je toliko promijenjena i toliko drugačija nego što su bili prethodni parlamentarni izbori. Jednostavno, ako se radi o političkom rješenju, stranke moraju izići u javnost sa svojim prijedlogom, sa svojim viđenjem i dobiti za to podršku koliko dobiju i nakon toga, a sklopiti ako bude potrebno veliku koaliciju u okviru izvršenja nacionalnih interesa, ne stranački, nacionalni. Mi, moramo, mi smo došli u situaciju kao 90. godine, kad smo reći hoćemo, hoćemo samostalnu Republiku Hrvatsku, mi smo danas u sličnoj situaciji da moramo reći kakvu Republiku Hrvatsku želimo i s kojom politikom ćemo to ostvariti. Kakvu želimo mora biti suglasnost nacionalna, isto kao što smo 90. godine izglasali sa 95. koliko posto hoćemo samostalnu državu. Danas se moramo složiti oko nacionalnih interesa u ovom trenutku, a političke stranke se onda trebaju boriti ko će biti sposobniji, uspješniji da ostvari te naslednice. Dakle, drugim riječima, vi, vi ne isključujete nekakvu veliku koaliciju, ali tek nakon prijevene parlamente. Izbori trebaju biti. Ok, evo, ajmo vidjeti što je uh, gospodin Zoran Milanović uh, netom nakon Sanaderove ostavke govorio na predstavci sdp Nakon onoga što smo danas čuli, možemo postavljati pitanja zašto? Je li Hrvatska javnost zaslužila, jesu li Hrvatski građani zaslužili bilo kakvo objašnjenje? osim objašnjenja da se radi o ostavci iz osobnih razloga, ali to u ovom trenutku postaje nebitno. Ono što je bitno je da se Hrvatska u jednoj teškoj situaciji našla bez vodstva, bez kormila, bez kormilara, bez kapetana koji nije vodio tu posadu i taj brod na dobar način. Međutim, u ovoj krizi su potrebna nove rješenja. Smatramo da u ovakvoj situaciji, a, nakon ostavke, a naročito nakon ovakve ostavke premijera, koja nije obrazložena baš ničim, Zemlji potrebni prijevremeni izbori i potrebno je vodstvo. U situaciji krize u kako se nalazimo i mi i okruženje, zemlja koja zadnjih šest godina nije vođena na dobar način, a zadnjih pola godine vođena na jedan potpuno dezorijentiran i loš način, potrebno, potreban novi politički legitimitet. Gospodine Milože, vi kao predstavnik, vole ga sad realnog sektora, dakle, onog čistog, gospodar... real, onog čistog gospodarstva. Koje je vaš stav? Treba li ići u prijevremene parlamentarne izbore? Ja sam u dileme. Ja čak mislim da ne treba ići prijevremene izbore Evo iz kojih razloga. Prvenstveno, koje će stranke pojaviti ponovo na izborima? Opet isti. Koji će ljudi se pojaviti? Ponovo isti. Nemoj zaboraviti, ja ne znam sad točno podatak koliko prijevremeni ili redovni ili bilo koji izbori koštaju. U, ovom, u ovoj sferi gospodarstva kad se gospodarstvo nalazi e, bez kreditnih mogućnosti u ovoj ekonomskoj krizi još jedni novi privremeni, prijevremeni izbori će donijeti novi udar na financijsko stanje hrvatske a vjerojatno će se promijeniti možda tri do pet ili deset maksimalno posto ljudi u, unutar 150 i koliko već kandidata, u delegata u Saboru sada. Konsolidacija unutar HDZ-a i... Ako dozvolite samo da... da pa ne moraju biti članovi vlade izabrani na izborima. Premijer ili, ili nevažno mandatar vlade čini sebi vladu. Oni uopće ne moraju biti na izborima. Ja se slažem s gospodinom Jurčom potpuno da u ovom momentu je situacija slična 90. godine. Ne zbog ostavke e, aktualnog premijera do danas aktualnog. Već općenito zbog gospodarske situacije koja je kod nas takva, koja je možda gora e, globalno gledano, gore efekte će imati nego... E, govorimo o ekonomskim efektima, govorimo o ljudskim efektima, nego što je imao e, trenutak kad se stvarala Hrvatska država prije rata. Ali e, Mandatar ili onaj ko, ko dobije suglasnost. Ja ne mislim da treba netko ko skupi 85, 89 ili 82 glasa dobiti i mandatarstvo. Ja mislim da u ovom času treba napraviti vladu pametnih ljudi, vladu koja će se moći nositi s problemima nevezano u stranička. Tehničku vladu. Eh, tehničku vladu, jaku vladu, Hrvatska ima pametne ljude, obrazovane ljude, nešto su ljudi po svijetu afirmirani. Treba napraviti tehničku vladu koja je u stanju, ako ne, preko noći napraviti nešto veliko, bar pokušati zaustaviti eroziju, ekonomsku eroziju, ali mi imamo još nešto drugo što mi dugo naglašamo. Mi možda imamo eroziju morala, eroziju svega ono što je vrijedno, što se povećalo sad još s ovom krizom. Gospodine Novotni, vi jeste za, ajmo je nazvat, vladu nacionalnog jedinstva gdje koje bi bile inkorporirane sve, ajmo reći, vodeće stranke, odnosno ključni ljudi, sposobni ljudi tih stranaka? Pa gotovo je sigurno da se, da bi se zaustavila ova erozija o kojoj gospodin Milaž govori, a koja je više nego očita, dakle taj se negativan trend produbljuje, potreban je konsenzus svih političkih aktera oko bitnih, ključnih reformi, oko zaokrada ekonomskih politika, oko mjera kratkoročnih i mjera strateških dugoročnih koje će Hrvatskoj ekonomiji i društvo u cjelini rehabilitirati i zapravo pripremiti za ono što nas čeka nakon izlaska svjetskog gospodarstva iz recesije. Odnosno, onoga, tu se ja sa doktorom Sanaderom slažem, Hrvatska će postati član punopravni članom europske unije jer je to politička odluka i u tom smislu trebamo se pripremiti i za to članstvo dakle bilo bi potrebno stvoriti konsenzus političkih stranaka hoće li se to kreirati kroz, izvan, hoće li se kreirati u postojećoj kompoziciji političkih odnosa u parlamentu ili će se to, taj konsenzus tražiti novim izborima je po mom mišljenju čak i nije presudno. Mi smo vidjeli čitav niz sličnih slučajeva u istočnoj Europi, Mađarska je možda zadnji primjer gdje su se kreirale vlade, tehničke ekspertne Vlade koje su, uh, koje, su koje su dobile povjerenje Parlamenta a da nisu bili izvoreni izbori. dakle u Kako slučaju... građanima objasniti tehničku Vladu? Građanima koji su dali svoje glase očekuju da ti predstavnici kojima su davali glas budu u, u toj vladi, u toj koja drž, vodi državu? Pa da, to je sigurno jedno e, komunikacijsko pitanje. Naravno, kako iskomunicirati prije svega kako e, vla, e, dosadašnja vlada je propustila čitav niz e, prilika, čitav niz šansi da komunicira svojim, svom biračkom tijelu, građanima Republike Hrvatske, o stanju ekonomije društva, dakle o stanju nacije to je propušteno dakle to je pitanje više komunikacijsko kako iskomunicirati sa javnošću te to de facto stanje a ne pitanje političke odluke političke odluke se u konačnici moraju donositi daleko od javnosti kad se donese, onda ih treba iskomunicirati javnosti i zbog toga ja mislim da je to tehničko pitanje suštinsko pitanje postoje li političke snage koje bi bile spremne stvoriti taj potreban konsenzus oko bitnih reformi, kad kažemo reformi, Sanader govori o rebalansu proračuna. Ne radi se to o tehničkom rebalansu proračuna. Radi se o tome da, mi, da će nama nedostajati u držav, proračunu centra na države desetak milijardi kuna. Dakle, to se ne radi o tome da po, po, po ministarstvima mi pokupimo nekoliko miliona kuna i kažemo napravili smo rebalans. Da, prije svega se treba napraviti zaokret u tome smislu, da se stvore uvjeti da se ne produbljuje taj deficit centralne države, a lokalnoj državi neću ni govoriti. Njemačka je vlada prije nekoliko mjeseci donijela ustavni zakon, dakle ugradila je u ustav ograničenje zaduženja lokalne samouprave. I to je dakle nešto oko čega se stvorio konsenzus svih parlamentarnih stranaka, 75% odnaka, dakle kvalificirana većina se morala kreirati oko tog zakona kojim je se limitiralo zaduživanje lokalne samouprave njihovih pokrajin odnosno gradova i općine mi moramo dakle potpuno sagledati u cijelosti centralnu državu lokalnu samoupravu i stvoriti pravu sliku do sada po svemu sudeći premijer sanader nije imao jasnu sliku o tome što se u, u ekonomiji događa niti ga je to posebno zanimalo niti je imao dovoljno razumijevanja a bojim se da ni njegovi ministri nisu e, prikazivali stanje onakvim kako stvarno jest e, mi vidimo da ministarstvo financija vodi javne financije zapravo preko svog žiro ujutro se probude pogledaju žiro račun i gledaju koliko imaju novaca tako, Hoće, se, tako se javne financije ne vode Slovenačka vlada sada radi budžet za narodnu godinu, državni proračun. I to tako da ne odobravaju ministarstvima proračun, budžete, nego, vode, nego kreiraju šest ili sedam fiskalnih politika industrijskih politika fiskalnih politika koje imaju svoje jasne ciljeve i onda se ministarstva kandidiraju i takmiče za sredstva iz tih proračunskih iz tih fiskalnih politika prema tome mi moramo bitno promijeniti način kako se upravlja javnim financijama promijeniti način kako se upravlja državom a to bez konsenzusa svih političkih stranaka neće biti moguće Gospodine Vrčić, koliko će se biti teško zadužiti, mi ćemo se morati zadužiti na međunarodnom tržištu ili zvati MMF što je opet da. zaduživanje, koliko će sad biti teško i kakav signal ovo šalje prema van Ja bih samo završio prvu miso pa ću na to da zapravo mi smo suočeni sa vlastitom krizom, sa vlastitim dugom, vanjskim dugom koji je nastao ne iz razloga što je u svijetu financijska kriza nego iz razloga što mi protekli desetak ili čitovo razdoblje Hrvatske države više trošimo nego što proizvodimo i to je mi smo s time suočeni. Ovo što se događa vani, to ima samo toliko utjeca što ne možemo se više lagano zaduživati. Koliko se mi možemo zadužiti? Ovo će danas, ovaj potez će zasigurno sljedeća tri, četiri mjeseca otežati ili poskupiti zaduživanje Republike Hrvatskoj inozemstvu. Moja procjena su sljedeće, da mi možemo se zadužiti malo recimo nazovimo to sada ne bi kolege novot ne išao u područje previše recimo na tom špekulativnom kapitalnom tržištu u Europi ne ide oko 200 do 300 milijuna eura i u Japanu mislim da bi se našlo u jednom području tržišta kapitala isto tako 200 300 milijuna eura s tim što mislim da bi kamata ovaj put prešla o 8% i samo je sad pitanje rok Budući da se nama sad ove sve obveze koje imamo od prije i ove koje reprogramiramo, oni se sakumuliraju 2012, 2013, i 14. ali ne samo države, nego državnih poduzeća i tako dalje. Tako da je de facto negdje 2013. i četrnaest Hrvatska će biti suočena sa jednom ogromnom planinom za koju se bojim da neće uopće moći preći što se tiče tih financijskih obveza. S jedne strane. S druge strane, nama će neminilno doći MMF, zato što smo dužni toliko svijetu, a MMF je zadužen za stabilnost međunarodnih financija i da se brine zato da dužnici mogu kako tako isplatiti svoje obveze. Ovo što se događa u Mađarskoj, oni su tamo dali 15 plus 10 milijardi eura Evropa plus MMF. Dobro, sve skupa ja, u prvom trašu, ali tu je negdje. I oni su to uzeli pod kontrolu. Tamo nema nikakve više politike. Oni imaju prisilnog upravitelja u koji je došao tamo i rekao morate smanjiti potrošnju 15-20%. Mirovine, plaće, zdravstvena zašta, sve dolje. Mora ići puno niže nego što je prije bilo. Mora ići na nivo proizvodnje i još minus za dugove koji moraju vratiti. To je zapravo rješenje. Moje gledanje je sljedeće. Nama potrošnja pada i pada će iz različitih razloga, zato što građani nemaju više toliko sjajnu financijsku budućnost, manje je kredita i tako dalje. Inače, promet u maloprodaju od građana prva četiri mjeseca i pet pao je 15%. 16,9% prva četiri mjeseca nema veze. Dakle, ono što bi radio MMF, on bi smanjio potrošnju na nivo hrvatske proizvodnje. To je bilo negdje recimo u prosjeku 10%. 10% plaće, mirovina, zdravstvena zaštita, školstvo i sve ide dolje. Ja za, za, za takav pristup nisam. Ja sam zato da na, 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 steknemo konsenzus na bilo koji način, sad je pitanje to tehnike, politike i procjene, da kažemo, ok, moramo malo početi raditi. Idemo donijeti industrijske politike, kako povećati proizvodnju u svakoj djelatnosti i takav program napraviti. Za taj program tražite podršku MMF-a, da mi održimo unutrašnju ravnotežu, a da MMF nam održi vanjsku ravnotežu za sljedeće 3-4 godine sa neki stand-by aranžmanom od 8 do 10 milijardi eura koje ja procjenjujem ili dolara koji bi nam trebali dobiti. I to bi bilo na pozitivan način rješenje hrvatske situacije ako prepustimo samo da se ovo odvija kako se sada odvija nama će doći mmf krajem ili početkom iduće godine i on neće se baviti sa hrvatskom razvojnom politikom nego samo hrvatsko uravnoteženje hrvatske potrošnje i proizvodnje samo će stisnuti potrošnju prema dolje koju ćemo mi morati smanjiti u roku godine dvije dana i to će biti i društveni i socijalni i politički i svakoliki lom i socijalni nemiri hrvatske pa to nisu, ja ne bih to gledao ne mire. Hrvatski građani, hrvatski građani su ovi najbolji narod koji se ja sreo na zemaljskoj kugli, najrazumniji, s jedne strane. S druge strane, mi nismo visoko razvijeno društvo, tako da mi ne možemo ni puno pasti. Mi nismo na 20. katu gospodarstva, mi smo negdje na 4. 5. katu, pa čak i 100 kata možemo skočiti. Nama će se sada rapidno povećavati siva ekonomija, ne iz toga što neko hoće zaobjeći državu, poreze i tako dalje, nego jednostavno zato što je to jedini način preživljavanja kad službena ekonomija službenog gospodarstva ne funkcionira onda ljudi se spašavaju tako da idu se raditi transakcije koje spadaju u sivu zonu i to će umanjiti socijalne nemire. Tako da ja ne vidim da će tu biti značajniji ovih problema, ali isto tako, ono što sam radeći te procjene, sam procjeno da će na jesen biti tek toliko naznaka, neće to biti velike nemiri, ali to se sad dogodilo, to su predusretili sada sa padom ove vlade, odnosno povlačenjem premijera Sanadera, tako da neće biti velike nemira, ali morat će se početi razgovarati o, o ekonomskoj politici kako dalje. Jednostavno, nama fali od 10 do 15 milijardi ove godine da bi mi mogli živjeti na način kako sada živimo. A mi nećemo moći naći petne. To, je dva, to su dvije milijarde eura koje mi sada ne možemo pribaviti. Ima malo još rezervi u Hrvatskoj narodnoj banci. Ima dosta rezervi, ali se ne smiju sve pustiti vani jer bi onda i kuna i Hrvatsko gospodarstvo postali još, ranj, još, ranjiviji. Ja mislim da u centralnoj banci još može se pustiti milijardu i milijardu i pol eura i onda nam još fali jedna milijarda. Ako se možemo 400 milijuna zadužiti, opet nam fali 500 milijuna eura i ti 500 milijuna eura će se pretvoriti nu, u najvećoj mjeri u nelikvidnost. E, malo smo se udaljili od teme ja. ali da vidimo kako je politički analitičar Davor Dženaro okarakterizirao, u biti pretpostavio što bi se moglo dalje rešavati sa vladom ostavka predsjednika vlade znači formalno ostavku kompletne vlade to znači da uh, onome ko će biti izabran, nominiran za premijera, zapravo slijedi mandatarski status. Ta osoba, to će vjerojatno biti gospođa Kosor, mora nanovo formirati vladu i nanovo za tu vladu steći parlamentarno povjerenje. Koalicija će se na neki način sada ponovo e, stvarati. Gospođa Kosor je sada u poziciji mandatara. E, e, bilo što je teško e, najavljivati, e, sa, u ovoj situaciji e, priče koje su se dojučer činile besmislenima ili o velikoj koaliciji ili o e, vladi nacionalnog jedinstva sada dobivaju određeni smisao. Gospodine Miloža, surađivali ste sa Jadrakom Kosorom? Pa često smo u kontaktima bili. Možete li zamisliti kao predsjednica vlade Republike Hrvatske? Nakon jednog karizmatičnog sanadera. Pa u ovom času, u ovoj konstalaciji snaga u vladi, vrlo je teško zamijeniti u sanadera. Bilo tko od ministara bez namjere i koga legitimiranjem. E, premijer sanadar je bio jaka ličnost, elokventna ličnost. Čovjek se rodi sa nastupom i autoritetom. To ne možete postići, možete naučiti, ali on je baš to imao. Moja, moja suradnja s Jadrem Bila je bila ok, ali ona upri, uvijek, jasno, ne samo moja osobna, već na razini Hupa ali ona je uvijek bila dirigirana i adresirana opet kroz osobu Ive Sanadara koja je e, davala naputke što učiniti ili što ne učiniti. E, koliko će uspjeti gospođa Kosor zamijeniti ako ona uopće e, bude mandatar? Mislim, Zbare, odredio se nadar da će ga ona naslijediti sad ako naravno treba se pred Saborom izglasati nova vlada? Ja mislim da sada najviše nama treba pameti. U ovom času jednog realnog razmišljanja. Ne mislim da će ga gospođa Sanader moći, gospođa Kosar zamijeniti u svim segmentima. Mislim da se ona mora okrenuti još nečem drugom ako je dobijemo. mandat. Mora se okrenuti unutarnjoj politici Hrvatske. Mora se okrenuti, mora u stvari poslati jedne druge poruke u odnosu koje su bile do sada nije nama samo dominantna vanjska politika i prijem u Europskoj uniji. Hrvatska je u Europi. Mi ne možemo bježati. Mi, ja slavim s profesorom Jurićem kada je rekao da danas je problem Slovenija, jučer je bio gotov na topčki. Da nije problema Slovenija, bilo bi nešto drugo. Ali nama to nije prioritetan jedini e, e, začak. Mi ćemo opet i da nas prime danas u Europsku Uniju, mi ćemo opet ući sa svojim problemima. Mi ćemo opet imati pad proizvodnje, imat ćemo pad potrošnje, imat ćemo kupovnu e, e, snagu manju. Mislim da se ništa bitnoga neće promijeniti preko noći ulaskom u Europsku uniju. Ali mi moramo pokrenuti nešto u Hrvatskoj. Najzad mi... Ja osobno čak mislim da je globalna kriza nama dobro došla, da nas jedan put osvijesti, da ne možemo živjeti iznad svojih mogućnosti. Mi permanentno živimo dugi niz godina, ne samo zadnjih 18, već zadnjih 50 godina živimo iznad svojih mogućnosti. E, često puta za nam zanemarujemo ono u principu na čemu su druge zemlje nastale, na radu i na odgovornosti, na okretanju vlastitoj ekonomiji i vlastitim mogućnostima. E, ja čak u tom pravcu mislim da nevažno je no, to, hoće li to biti gospođa Kosor, hoće li to biti bilo tko drugi, tom se pravcu mora okrenuti. Na polju vanjske politike teško će se moći parirati premijeru Sanaderu. Međutim, ja kad se opet zapitam, u principu veliki što smo išli u NATO. Ali nama je, kao da nam je neko sve više povećavao prepreke za ulazak u EU, uniju, a sve nam vrata Evrope dalje udaljavao. A mi smo to sve prioritet stavili. Gospodin Novotni, Sanader je bio i kohezivni faktor vladajuće koalicije. Vidite li opstana koalicije nakon njegovog odlaska? Pa, koliko ja razumijem, dogovor je postignut. Dakle, postojeći koalicijski partneri su se dogovorili da će podržati kao mandatara gospođu Jadranku Kosor, koja bi trebala dobiti povjerenje u Saboru. Mislim da je, taj, da je taj dogovor postignut i da će se vrlo vjerojatno izdržati do kraja mandata ono što nije do kraja jasno da li je unutar vladajuće stranke odnosno HDZ-a postignut konsenzus oko toga to je zapravo osobni projekt Ive Sanadara je li on dovoljno podržan od većine u HDZ-u meni je teško procijeniti, ja mislim da nije ja sam možda još prije nekoliko godina dakle prvi put kad je Sanader bio mandatar za premijera bio u prilici razgovarati sa tim njihov, njihovim kandidatima za ministre ja sam vidio zapravo jednu bitnu i veliku razliku između Sanadera kao premijera, kao budućeg premijera, to je bila 2004. godina i njegovih kandidata za ministre koji zapravo nisu imali dovoljno kapaciteta da bi odgovorili tom izazovu koji je već tada bila, već tada bilo jasno da se trebalo napraviti je potpuno jedan novi zaokret u ekonomskim politikama da bi se ostvario onaj, onaj najvažniji cilj. Najvažniji cilj zapravo gledajte nema nikakvog drugog cilja osim ekonomskog rasta. Ne postoji, sve drugo su političke priče koje nas ne vode nikamo. Mi moramo ostvariti ubrzani ekonomski rast da bismo mogli vratiti ili refinancirati ove obaveze koje nam uspijevaju Narodne godine. Narodne godine to je 11 milijardi, i naravno kamate koje treba platiti na to. Godina iza je to da dodatnih, ne znam, desetak, jedanest milijarda eura i tako dalje i tako dalje. Uh, uh, Ivane, ja se ne bi složio da nam europska unija ne bi, ulazak u EU ne bi u tome pomogla. Pomoglo bi nam i Jer bi tada, ako pogledamo sada recimo bugarska i rumunjska poduzeća, po, većina tih poduzeća nije uh, po svojim tehnološkoj opremljenosti, po svojim kapacitetima dorasla hrvatskim poduzećima, ali njima pristup kapitalu na Frankfurtskoj burzi, na Londonskoj burzi omogućen. Hrvatskim poduzećima nije. Dakle, mi danas vidimo na Frankfurtskoj burzi barem deset poduzeća iz Bugarske koja su prikupila kapital na evropskom tržištu. S druge strane, vidimo velike i strane investicije u tim zemljama upravo zbog toga što su članice Evropske unije. Ljubo je govorio o tome da je Evropska unija pomogla Mađarskoj. Mađarska je godinama imala vrlo neodgovornu javnu potrošnju. Slično kao što mi to imamo već godinama. Mi smo trošili stvarno i na razini centralne države i na razini lokalne samouprave, lokalne države, više nego što je kapacitet, fiskalni, porezni kapacitet Republike Hrvatske u cijelini. To su ste radili. Ali je ipak Mađarska je napravila prilagođavanje na, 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 kroz devaluaciju nacionalne valute. One su devalvirali nacionalnu valutu za 30, 30%. Dakle, uspostavili su ravnotežu na nižoj e, razini relativnih cijena. E, cijene nisu rasle. Dakle, nije došlo do, do te indeksacije, do te e, automatske promjene cijena. E, Plaće su ostale na toj razini. Dakle, 30, e, Mađari danas zarađuju 30% manje u prosjeku nego što su to zarađivali šest mjeseci unazad, dobili su prinudnog upravitelja, kao što je rekao profesor Jučić, ali će se izvući. Dokaz da su Mađari napravili dobar potez, dakle da su napravili čitav niz dobrih prilagodbi, je činjenica da je njihova valuta sad u međuvremenu popravila svoj odnos, odnosno u odnosu na europsku valutu odnosno na euro i da se sad dolazi do blage aprecijacije odnosno do, do, do uspostavljanja neke ravnoteže. Mi ne možemo nažalost ravnotežu uspostaviti jer smo u velikoj neravnoteži. Dakle, mi ne možemo tu ravnotežu uspostaviti niti unutrašnju niti vanjsku kroz devaluaciju nacionalne valute jer bi to vodilo u potpuni kaos. To bi poremetilo čitav niz odnosa jer se zapravo jer naša nacionalna valuta de facto nije hrvatska kuna zbog toga što imamo visoko eurozirani sustav i mi sa, sa tim monetarnim mehanizmom devalvacije ne bismo postigli povećavanje konkurentske sposobnosti hrvatske ekonomije zapravo se ne bi dogodilo ništa nego bi se stvorio jedan dodatni kaos o to bi vodilo u čitav niz novih poremećaja i zapravo vrlo teško prognozirati u kom smjeru bi se dogodilo dakle u tom kontekstu se može reći da Postojeća koalicijska kompozicija će vrlo vjerojatno ostati, ako naravno se ne bude izazvala neka... Ako ne bi, da, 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 ako ne bi došlo do nekakvog... Gospodine Jurčić, vi isto vjerujete da će koalicija, vladajuća koalicija opstati. Teško. Ma zapravo, ovo će sad biti nominalna koalicija, skupljeni su glasovi, podrška, mandataru i tako dalje. Ovo što je Damir malo prije rekao, ja bi to nastavio. Ovdje će se početi odvijati proces unutar HDZ-a. Odvijat će se proces unutar koalicije, e, pokušat će se uspostaviti novi odnosi snaga. Čim, bez obzira koliko je bio gospodin Sanadar jako u HDZ-u, čim niste unutra uključeni, već drugi zauzimaju prostor, traže svoj utjecaj, traže svoje mjesto i sigurno će doći do restrukturiranja moći unutar HDZ-a. To se S druge strane, ova ograničenja s kojima će se sad biti suočena a, Hrvatska vlada, stavljat će veliki izazov prije svega pred Hrvatsku seljačku stranku. E, po moje procjeni, zadnji čas je Hrvatskoj seljačkoj stranci e, vrijeme da iziđe iz koalicije. Ako sad to ne učini, najdalje u devetom mjesecu, njih više neće biti na idućim parlamentarnim izborima, jer će se postaviti pitanje kakva je razlika između njih i HDZ-a. Gube birače definitivno. Gube birače definitivno. A mogućnost da i se zadrže, da se izvrše ciljevi njihovi koji su oni postali ulaskom u koaliciju i obećali svojim biračima zapravo će biti financijski nemoguće izvršiti tako da sve ovo upućuje na ono prvo što sam rekao treba hrvatskoj javnosti prikazati što jasniju sliku situacije stranke trebaju ponuditi svoju viziju izlaska i svoju politiku i treba se hrvatski građani odlučiti za to i snositi odgovornost za takav izbor ovo je situacija puno različita u odnosu na prije dvije godine kad se ova vlada ili ovaj parlament kad je birano. Tako da mi gledajući mehanički, tehnički može ostati koalicija. A gledajući politički, ja ne vidim tu situaciju. A ipak politika je takva je vlada. I ovo što smo malo prije pričali o stručnoj vladi, vladi eksperata i tako dalje. Ja sam isto od te ideje bio dok nisam malo ušao dublje u politiku. Ali vi ne možete ni jedan propis provući kao stručnjak ako nemate suglasnost sabora. A u saboru, da bi imali suglasnost, mora neko imati razumijevanje, dovoljan broj ruku, mora imati razumijevanje i dati vam suglasnost. Ako ne, opet vlada pada. Isto kao što sada, ako bez obrana na ove potpise, ako kad se dođe do glasovanja, ako ne bude dovoljan broj ruku, ako se u nešto među promijeni, vlada se ne formira. Ali ljudi nisu tamo jedinstveni oko interesa i nisu jedinstveno, ne gledaju na iste probleme. Svako gleda nas, na isti problem sa različite strane. I situacija se mijenja, mogućnosti se mijenjaju. ovo su apsolutno drugačiji uvjeti materijalni, ako sam idemo materijalni, da ne ulazimo u političke oni su izvedeni valjda iz materijalni. Tako, puno drugačiji nego kad je Sanader formirao koaliciju. Tako da ja ne bi bio sad pun hvale za Sanader da on bio uspješan. On je bio uspješan zato što imao punu kasu da se mogao komatno zaduživati. Danas kad nema pune kase, ja ne, ne znam koji su razlozi. Razlozi su ogromni ovo što je on ovaj potez je ima tu težinu da iza toga mora stajati ogroman osobni, ako je reko, već je rekao da je to osobni razlog, onda mora biti težina tog osobnog razloga adekvatna ovom potezu koji je povukao koji u svakom slučaju ni politički ni ekonomski nije pozitivan. A, htio bih da pogledamo e, podršku određenih članova Vlade e, novoj mogućoj premijerki Jadranki Kosor. Znači izvredni Što znači izvanredni izvor? Što znači izvanredni izvor? znači. Da li to vodi prema izvanrednim izvorima? Apsolutno, apsolutno, ne vodi prema izvanrednim izvorima, nego prema novom uspjehu ove koalicijske vlade. Svi su Čuli ste da su da je Ivo sanader pad... najbolji brend HDZ-a. Da li je HDZ slabiji sada odlaskom Ive Sanadera? Svi su govorili da je Franju Tubnja najbolji brend hrvatske demokratske zajednice. Nakon toga smo pali na 4-5%, pa se pojavio brend Ivo Sanader. Ivo Sanader, čuli ste, povlači se iz aktivne politike, kada je ima nove brendove. Da li kajt Franka zamoljeno da se povuče ili je to njegova... To je njegova osobna odluka, čuli ste na tisku na konferenciji. Jel vas je šokirala ova današnja odluka? Jel to, je je. to za vas šok? Pa, gledajte, naravno, naravno da kada sam čuo tu odluku da je bio, pa za koga to nije šok u Hrvatskoj, u Europi i svijetu. K Čovjek ima pravo reći, ja sam umoran dvije godine, idem se povući, ima pravo na to, ima pravo na svoju osobnu odluku, a mi drugi imamo obvezu nastaviti nja, na, na, na putu pobjede HDZ Andrija, i koalicijski će, partnera. Što mislite, kako će Jadranka Kotar voditi vladu? Hoće li jednako uspješno kao i on? Ja mislim da će jednako uspješno voditi vladu kao i e, premijer Sanader i naravno u potporu svih nas. Andrija ili primarac, je vaš za predsjednika? Uh, Moj kandidat za predsjednika države čuli ste Andrija Hebrang. Gospodine Miloša, šok je bio i za Krobex. Pao je 3,93%, ako se ne varam. Uh, već znamo da nam je BDP negdje pad oko 6,7%. Uh, što će biti sa BDP-om do kraja godine? Pa jasno da je, ja slažem sa, sa ministrom da je ovo šok za sve građane Hrvatske jer je došao iznenad. On je preko noći doslovce se desio i jasno da je bilo izniđenje. Mada ja ne mislim da je se on desio da nisu članovi koalicijske vlade ili članovi bar najužeg rukovodstva HDZ-a znali već nekoliko dana, možda ne na ovakav način, ali za to. Ja sam na početku čak, kad smo počeli razgovarati, rekao da će ovo izazvati novu, novu o, o, eroziju gospodarstva iz dva razloga će se ono sada pojačati. Prvenstveno, a paralelno s tim što je Damir spomenuo, htio bi reći o Bugarskoj za, za Hrvatsku, ovo će nama izazvati to da ćemo mi još teže doći do e, sredstava. I ono sredstava što je u likvidnim sredstava koje se nalaze unutar gospodarstva u Hrvatskoj će se e, čvršće čuvati, znači de facto će se smanjiti potrošnje. E, turička sezona je takva kakva je, ona može djelomično popraviti stanje ukoliko bi se ona razvila kako treba međutim kada vi pošljete poruku početkom sedam mjeseca sa ostavkom aktualne vlade kada se dešava to da je stanje tako kakvo je vrlo teško da ćete vi još nećete povećati u principu šok na gospodarstvo i ono će apsolutno izazvati daljni stres. De facto, mi do sad nismo znali šta, kako, kuda, jer smo teško kroz gospodarstvo dolazi do kreditnih sredstava. Vi bez kreditnih sredstava ne možete planirati ništa, čak ni osobnu potrošnju, a kamo li bilo kakvu proizvodnju. Ja želim jedno drugo pokazati, ono što se provlači kroz Hrvatsku privredu već 20 zadnjih godina. Znači ne 18, već 20, najmjerno govorim 20, jer dolaskom Markovićeve vlade je u principu počela nekakva tržišna ekonomija. Mi permanentno živimo na većoj razini nego što smo u mogućnostima naša proizvodnja, globalna proizvodnja, ne bi samo industrijsku proizvodnju već i svaka druga proizvodnja a i, i troškovi te proizvodnje su znatno veći od realnih u svijetu i objektivnih u svijetu. Učešće našega rada je prvenstveno gotovo za par postotaka veće nego bilo gdje u svijetu. Naš proizvod je skuplji od gotovo sličnih zemalja na sličnoj razini u svijetu. Naš, naša su primanja, prvo ja sam velike plaće, nisam ja za male plaće, se mi razumimo, ali naša su primanja veća od zemalja na istom ili gotovo boljem stupnju razvoja. Ovo će prouzrokovati još dalju eroziju gospodarstva. Apsolutno. I samo je onaj ko je utopist ili ko u principu želi zamagliti situaciju, neće reći da se ništa neće desiti. Desit će se i to je apsolutno. I mi najzad jedanput put moramo čvrsto pogledati u realnu situaciju. Mi, naj, nažalost, već 15 godina od završetka rata ne gledamo realno stanje I to je jedan od naših krucijalnih problema. Ne prelazimo problemu na način kakav on je. Da je idealna situacija, ovo bi izazvalo šok. Pa sve svjetske burze, kada nije bila svjetske krize prije 2 tri godine, kada se dešavalo u Italiji ili nekim drugim zemljama, pad vlade, dešavalo se pada burzi. I ovo će izazvati promjene. I to je apsolutno. Gospodine Novotni, da li je moguće, ajmo se poigrati malo, Zoran Milanović kao primjer Sanader je bio jak, nebitno bio. da li je on bio uspješan. On je bio jak vođa. Ko njega u Hrvatskoj može zamijeniti? Milanović kao načelu jedne vlade nacionalne gledeške? Pa ja bih volio da ne, ne, ne stvaramo uporno kultove ličnosti. Jel? Tako. Da, mi, mi, mi smo skloni stvoriti stalno... Pa, mislim, neosporna je činjenica da je Sanader bio jaka ličnost. On, on je imao karizmu. On je imao karizmu poput, recimo, ja bi ga usporedio poput jednog kola u Njemačkoj, Blera u u Velikoj Britaniji. Možda, možda je paralela dobra sa, sa premijerom Blairom, dakle, šefom kabineta, koji je isto tako u sredini mandata ili pri krajem mandata dao ostavku Naslijedio ga je prilično uh, samozatajan uh, Brown koji zapravo je bio u dubokoj sjeni uh, blera. Blair je bio vrlo sličnih, uh, sličnog profila kao što je naš premijer Sanader, dakle, ekstrovertan, otvoren, dobro pleše, po, po međunarodnoj politici. E, e, odlazak jednog čovjeka iz, iz, e, sa, sa političke pozornice gotovo je sigurno neće bitno utjecati. Taj trenutni šok se ne odnosi na osobu gospodina Sanadera, nego se odnosi na političku nestabilnost na koju investicijska javnost reagira. Dakle, tržište kapitala reagira jer do, ulazimo u zonu neizvjesnosti. Zašto je ta zona neizvjesnosti opasna za tržište kapitala, odnosno teško prihvatljiva za tržište kapitala? Zbog toga što se ne zna u kom će se smjeru stvari sada razvijati u pogledu javne potrošnje, ekonomske politika. Hoće li se tu... Ono što je čvrsta točka, to je sigurno guverner Hrvatske narodne banke Rohatinski je jučer izjavio da, da će braniti teče kune koliko mu devizne rezerve to omogućavaju. To se radi upravo o ovom što Ljubo govorio. Do 2 milijarde kuna, 2 milijarde eura će se moći potrošiti iz deviznih rezervi koje konačnici i služe za to, za takva vremena da se podrše, da bi se obranila stabilnost koja je sada važna. To je jedno sidro koje se mora držati. Dakle, Sanader je bio karizmatična osoba, ali njegov, njegov odlazak za političke poznanice ne bi smio i mi se moramo na to naviknuti da do takvih smjena može dolaziti. Pa Mirek Topolanek je isto tako, on je bio predsjedatelj Europske unije, dakle, tog, imao je taj mandat pa je odišao prije istaka svoga mandata, ja, ja ne vjerujem u to da, se, da, da to može suštinski e, izazvati neke tektonske poremeće. Ono što može biti veliki problem je izostanak akcije. Hrvatska vlada je morala danas, ne sutra, ne za tri mjeseca, donijeti paket mjera kojima bi se obuzdala inercija javne potrošnje, kreiranja dubljeg deficita koji će se do kraja godine, ukoliko ne bude zaustavljena te javne potrošnje, akumulirati možda čak i preko 15 milijardi kuna, ovo što je Ljubo govorio, nije isključeno. Dakle, mi zapravo ne možemo isključiti da, se, da javna potrošnja ima svoju inerciju, jer takav budžet je odredio i van budžetski i fondovi su odredili neke, naručili, pokrenuli neke svoje projekte, naručili radove. Dakle, E, ovako ili onako će imati svoju inerciju, a prihodi će padati, jer nacionalni proizvod pada, jer potrošnja pada, jer inozemna potraža za domaćim robama uporno pada, jer turistička sezona, iskreno ne vjerujem da ti turisti koji dolaze, da oni i nove ne čitaju. Ja nisam siguran da ali oni znaju uopće što se... Ja barem kad dolazim na godišnji odmor, ako... ako... Zaboravite sve. Pa ja ni ne čitam novine. ne, da. da. E, gospodin Jurčić, za kraj ću vas zamoliti možda nezahvalno, možda zahvalno, vi ste dugi niz godina surađivali sa Sanaderom, ajmo reći da ste se dobri, pa možete nam e, ocijeniti koje su to bile njegove pozitivne, a koje ne, neke njegove negativne strane. Pa mislim da smo više manje to večeras sve rekli. Sažite. On je u tome međunarodno raz, razmirima u svjetskoj diplomaciji, diplomatskom nastupu, to je bio njegov fah nisam baš siguran da su često bile stručno pripremljeni ti nastupi, ali bez obra kako bili pripremljeni, on je to barem odigrao onako majstorski da tako kažem. I to je i vođenje cilja kao uniji i nato ja sam bio protiv toga da to bude se definirao kao cilj, to je nama treba biti instrument boljeg života, a ne kao konačni cilj jer u uniji se može ući i živjeti se lošije. Vidim da su i baltičke zemlje pale, da je Mađarska bila lider, pa je pala i tako dalje. Tako da se s tim tu ne slažem da je to konačni cilj, ali slažem se s time da je to nama jedan od prioriteta, jedan od instrumenta NATO i EU. Isto tako ne bi se ja previše hvalio sa NATO-om. Naravno da je cilj nama da smo NATO. Povećava se sigurnost, vojna sigurnost, obrambena, pa imamo druge mogućnosti. Ali nismo se mi baš tako pripremili kako izgleda. Jer iste te uvjete zadovoljila za i Albanija. Sad se postavlja pitanje da li smo mi na albanskom nivou ili Albanija na našem nivou. To je odlučilo nešto drugo. To je odlučilo strategija NATO-a da mi uđemo u to. To je bilo 98% zapravo te odluke. I zato... E, javno trebamo tako pričati, ali prema sebi, trebamo znati suštinu te odluke. Da je to zahvaljujući NATO, a ne baš našoj velikoj pripremi i tako dalje. Jer isto to zadovoljila i Albanija. Tako. Najveća moja zamjerka je ovo, ja sam to i ulazkom u vijeće pokušao koliko toliko popraviti ili doprinijeti. Zapravo, jedan čovjek ne može upravljati složenim sustavom. Država je najsloženiji sustav. Ona je, ona je čak složenija od civilnog zrakopola vidi, koji padaju ovako. I za taj složeni sustav morate imati dobru organizaciju, morate imati jasnu viziju, morate imati ljude na pravim mjestima koji su spremni i stručni da obave određene poslove. A politika samo određuje u kojem se smjeru ide. A mi, nažalost, kroz ovi 19-18 godina nismo izgradili te institucije, a premijer Sanader je bio u toj politici čitavi tih 20 godina, bio je sad premijer i koliko je bio. Isto tako, konačni rezultat njegove politike, ako ne sada kraje godine, će se ipak kroz jednu ili dvije brojke vidjeti. Da je naslijedio dug od 19 milijardi eura, a završio je mandat sa 40 milijardi eura. Znači, oni sve prijašnje vlade su se zadužile sa 19 milijardi i uz nasljedstvo iz bivše države, a ipak je u ovom razdoblju, dug je puno brže rastao nego domaća proizvodnja. Da li bi mu na kraju pozitivnu ili negativnu ocenu? E, ovi, sad tu je razga, ne, ne bi to poistovjetio ekonomsku politiku i politiku. Sa nadaru kao premijeru. Prvo, ovo proteklo razdoblje obilježio je predsjednik vlade Račan, Sanader i predsjednik Mesić. I u političkom pogledu svi imaju pozitivan, po meni imaju svi pozitivan znak. Jer je demokratizirao, sredio je HDZ, napravio stranku kakva treba biti i tu je napravio veliki doprinos u hrvatskoj politici. U hrvatskoj ekonomiji negativna ocjena. U hrvatskoj politici pozitivna ocjena, kao politici sređivanju političke prostora u Hrvatskoj u svakom slučaju bez obzira što ja pripadam drugoj političkoj opciji, ali je to napravi što je trebalo napraviti da HDZ postaje jedna stranka, suvremena stranka i znamo kako je to, kako ko gleda i tu mu dajem potpuno pozitivnu ocjenu u tom području. Što se tiče kao premijer u diplomaciji pozitivna ocjena, u ekonomiji negativna ocjena. Gospodo, puno vam hvala na gostovanju. Za sam kraj emisije pogledat ćemo kratki rezime političke karijere premijera Ive Sanadera, bivšeg premijera Ive Sanadera. Vi ostani tu s program Capital Networka. Osnivanjem HDZ-a u austrijskom Tirolu 1990. godine Ivo Sanader započeo je svoju političku karijeru. 1992. na izborima u kolovozu izabran je za zastupnika u zastupničkom domu Hrvatskog sabora. Od 92. do 1993. godine bio je ministar znanosti i tehnologije, zatim zamjenik ministra vanjskih poslova, predstojnik ureda predsjednika Republike Hrvatske, glavni tajnik vijeća obrane i nacionalne sigurnosti, te zamjenik ministra vanjskih poslova. Na izborima u siječnju 2000. ponovno je izabran za zastupnika u Hrvatskom saboru u kojem obnaša dužnost potpredsjednika Odbora za vanjsku politiku. Iste godine na petom općem saboru HDZ izabran je za predsjednika stranke, a na stranačkim izborima 2003. prvi put postaje predsjednik vlade. Na prošlogodišnjim izborima ponovno je izabran za predsjednika vlade gdje ostaje sve do svoje ostavke.